Pozdrav svima ljudi, to ti ovdje. Danas ću da vam pokažem kako da provjerite brzinu vašeg RAM-a u računaru na najlakši mogući način. Znači, ako ste korisnik Windows 8 ili Windows 10, znači to je najlakše. Znači idemo dole na traku, desni klik Task Manager i uđemo u performanse i memory i dakle ovdje nam piše 1330, znači to je brzina vašeg RAM-a. Ako se korisnik Windows 7, to ovako ne može se pogledati, znači u pretragu upišete cmd, desni klik i pokrenete kao administrator, kliknete yes i ovdje upišete tekst koji ću da vam ostavim u opisu linka, znači to je ovo, copy i ovdje prebacimo, pritisnemo enter i evo vidimo brzinu memorija. Znači ovo je za korisnike Windows 7, a za 8 idete preko Task Managera. I to je to.